Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. U današnjem posebnom prilogu govorimo o tome koliko će poreska politika utjecati na rezultate predstojećih kongresnih izbora ovdje u Sjedinjenim Državama. Naime, još u vrijeme predsjednika Busha uvedene su povlastice, poreske povlastice za sve Amerikance, pa i one najbogatije. Predsjednik Obama smatra da te poreske povlastice treba ukinuti za one Amerikance koji zarađuju preko 250.000 dolara. Republikanci se naravno ne slažu s tim. Predsjednik Obama je izabrao neobično okruženje za debatu o ekonomiji. Dvorište jedne kuće pripadnika srednje američke klase iz Virginije. Poruka je bila ista. Još uvijek vodim rovački meč s Johnom Boehnerom i Mitch McConnellom oko posljednja 2-3%. Porezne olakšice uvedene u doba administracije predsjednika Busha trebale bi isteći na kraju ove godine. Predsjednik Obama želi ih produžiti za američke obitelji koje zarađuju manje od 250.000 dolara godišnje. U jednom trenutku izgledalo je da su republikanci spremni podržati takav prijedlog nakon što je njihov čelnik u zastupničkom domu John Boehner rekao sljedeće. Ako je jedina opcija da glasujem za porezne olakšice za one koji zarađuju 250.000 dolara i manje, naravno da ću to učiniti. Međutim, Boehner je bio usamljeni republikanac u takvom stavu. Čelnik republikanaca u Senatu, Mitch McConnell, optužio je demokrate da prave podjelu između građana s niskim i visokim primanjima. Oni sada žele dodatno pogoršati situaciju, da znatno povećaju porez upravo onima koji će nas izvući iz recesije širenjem biznisa i stvaranjem radnih mjesta. No demokrati kažu da bi republikanski prijedlog produžavanja poreskih olakšica svima dodao još 700 milijardi dolara u državni deficit tijekom sljedećih 10 godina. A to je nešto što si zemlja, prema riječima demokratskog senatora Dicka Durbina, ne može priuštiti. On želi da milijarderi dobiju 100.000 dolara poreznih olakšica. Oni to nisu tražili, a mnogima ni ne treba. Predsjednik Obama pozvao je zakonodavce da što skorije odobre porezne olakšice za srednji sloj. Do toga može doći već ovaj tjedan. No, da bi do toga došlo, predsjednik Obama mora uvjeriti članove vlastite stranke, poglavito konzervativne demokrate poput kongresnika Garya Connellya. S obzirom na slabu ekonomiju, sve porezne olakšice iz doba predsjednika Busha trebaju biti produžene. Ovo pitanje moglo bi se pokazati važnim testom predsjednikovog čelništva. Nedavne ankete pokazuju da su birači nezadovoljni visokim stopom nezaposlenosti i sporim ekonomskim oporavkom, te da bi to moglo dati republikancima dovoljno glasova da preuzmu kontrolu nad kongresom na izborima u studenom.